izašlo puno informacija vezano za apartmane, ukidanje apartmana, što nam donosi novi zakon o turizmu i tako dalje, pa sam smatrao potrebni sazvati ovu danas pres konferenciju kako bi prije svega objasnio intenciju grada Dubrovnika po pitanju novog zakona o turizmu, ali isto tako promišljanja što nakon što zakon o turizmu stupi na snagu. Također, mislim da je važno reći na početku neke osnovne statističke podatke. 48.000 kreveta je u gradu Dubrovniku, ukupno. Od toga, dakle, kreveti su raspoređeni u više kategorija i ispalo je da 16.907 kreveta u privatnom smještaju otpada kao jedna kategorija, sve drugo da je u potrebnom smještaju. Iz tog razloga bi ja želio samo danas dodatno pojasniti taj statistički podatak. Dakle, prema sustavu e-visitor, a znači to je sustav u kojem imamo registrirani smještaj, i u gradu Dubrovnik ukupno 45.089 kreveta plus 3.909 pomoćnih ležaja. Dakle, ono što mi ne želimo raditi je oduzimati stečena prava ljudima koji već iznajmljuju. Već rekategorizacija utvrditi što je ono što je uistinu za iznajmljivanje, a što je ono što ne može dobiti svoju kategorizaciju i ne može se više iznajmljivati. Sada mi se u javnom prostoru pokušalo kod pojedinaca napasti na način da uvodimo nekakvu novu stavku dodatnih zabrana i tako da. Ne, ne. Ovo je potpuno promjena cijele priče. Dakle, ne branimo nikome ništa, ali uvodimo jasna pravila. Koja će tržišno biti jasna u onom trenutku kada se gradi neka zgrada. Jer će i onaj koji prodaje stan u toj zgradi biti svjestan da mu neće doći kupac koji je spreman platiti basnoslovnu slovu novca kako bi imao još jedan apartman. Možemo li govoriti o tome, mislim, kad bi se to moglo već provoditi, jer imaju nekakve naznake zapravo kad bi se to moglo uvesti? Što se tiče novog zakona o turizmu, on nije definirao rekategorizaciju, to će se morati kroz odluku vezanu za ugostiteljsku djelatnost i tako dalje. Međutim, idemo korak po korak. Novi zakon o turizmu je definirao da ćemo mi moći reći koji je maksimalni kapacitet apartmana i tako dalje za najam. I to je ovo ključno što govorim. Što se tiče postojećih, dakle, nakon toga, i ovo ključno što sam rekao, ako se usvoji zakon o turizmu, negdje do proljeća, najdalje iduće godine, ja vjerujem da hoće puno prije toga, nakon toga, mi kao grad Dubrovnik ćemo odmah započeti sa izradom svih potrebnih strategija i treba će na prilike 7 do 10 mjeseci da sve izgradimo, donesemo potrebne akte na osnovu tog zakona o turizmu i tu ćemo mi riješiti pitanje daljnjeg rasta broja apartmana.